sredozemna klima, ugodne pješčane plaže. Korzika, najbrdovitiji otok u Sredozemnome moru. U ovom negostoljubivom staništu novih podvrsta i novih načina ponašanja ima u izobilju. Otok od kamena, između pjeska i snijega. Korzika, planine u moru. Talina s planine Monte Cinto, najveće na Korzici, visoke 2700 metara. Odavde do mora samo je 25 km, ali put prolazi krajolikom ispunjenim krajnostima. Rijetko se koji sisavac može održati ovdje, gdje voda dopire do podnožja šume. Ali mufloni, maskote Korzike, dobro se snalaze u snijegu. Ženka je sišla u dolinu. Razlog tomu još je prilično nesiguran na nogama. Mufloni kote u ožujku, dok snijeg još pokriva planine. Mladunče je staro samo nekoliko sati. Mora što prije stati na noge i steći sigurnost u hodu. Majka i mladunče moraju se vratiti krdu. Lako je to reći. Malo okrepe dobro bi došlo. Nego gdje je to mlijeko? Prvi su mufloni ovamo došli s doseljenicima iz Azerbajdžana prije 8000 godina. Kao jedan drugi korzikanac, naime Napoleon, te su životinje nastavile osvajati većinu Europe. Mladunac se samo mora uspeti na brdo. U 3 tjedna masa koju je imao nakon dolaska na svijet udvostručit će se s 2 na 4 kilograma. Prije 70 godina mufloni su ovdje izumrli. Lov na njih zabranjen je 1953. Danas je njihova populacija obnovljena. Vrijeme za mali predah. Zatim dalje uzbrdo k ostalima u njihovo tajno obitavalište u visokoj šumi. Snijeg prekriva vrhove unutrašnjosti otoka do početka svibnja. Mufloni imaju planinske šume samo za sebe. Čak se i drveće moralo prilagoditi planinskim uvjetima da bi preživjelo. Poput korzičkog crnog bora, čvrstog stabla koje živi 1000 godina i može preživjeti mjesece mraza.
Na visini od 2500 metara planinska talina probija se kroz strme stjenovite gudure, nesavladive većini životinja. Ali ne i muflonima. Majka i njezin nekoliko dana star mladunac sastaju se s krdom. Koji kilogram veća tjelesna masa znači više energije na raspolaganju. A društva za igru ne nedostaje. Biolozi već 25 godina uzgajaju muflone i puštaju ih u divljinu. Na otoku danas žive dvije velike populacije. Jedna na sjeveru, druga na jugu. Ova maskota Korzike drži se izvan vidokruga ljudi. Osjeti potencijalnu opasnost s 300 metara udaljenosti. Nitko ne čeka da mladunci uhvate korak. Sada su sigurni u svojem području, ali možda sjećanje na progon još živi u njima. Nijedna zemlja Sredozemlja nije više tako gusto pošumljena kao Korzika. Sječa je na visokim planinama i dubokim gudurama gotovo nemoguća. Šuma Vicavona proteže se posred otoka u smjeru istok-zapad i dijeli ga popola. Drugo je obilježje Korzike, voda. Nijedan sredozemni otok ne može se uspoređivati s njezinih stotinu rijeka. Zahvaljujući talini s planina, gotovo nikad ne presuše, što su idealni uvjeti za vodozemce. U sezoni parenja, potočni daždevnjak kreće se prema hladnome planinskom potoku. Autohtona je vrsta na Korzici. Sardinijska gatalinka može se vidjeti i na susjednim otocima, ali tri vrste vodozemaca žive samo ovdje. Jedna je korzički pjegavi daždevnjak. Jedinstven je kao i njegova strategija razmnožavanja. Ako su uvjeti odveć sušni, daždevnjak donosi na svijet potomstvo bez škrga koje živi na kopnu umjesto da raste u vodi. Ali kad je vode dovoljno, može se očekivati ovakvo potomstvo. Mali pjegavi daždevnjak ima škrge koje mu omogućuju da diše u vodi. I lovi. Ličinke vodencvjetova primjerice. No, ličinke pjegavog daždevnjaka baš se ne odlikuju lovačkim vještinama. Ličinke obalčara nije ništa lakše uloviti. Ovaj susjed pokazuje kako se to radi. Ličinke vretenca pravi su ubojice. Tisućama očiju mogu zamijetiti pokrete od 4 do 6 puta brže nego čovjek. Kad se nađe na udaljenosti za skok, nema bijega od stiska njegovih nepoštednih zglobnih čeljusti. U kontinentalnom dijelu pjegavi su daždevnjaci ugroženi. Na Korzici je populacija stabilna. Za sad.
To što korzički pjegavi daždevnjak postoji samo ovdje, rezultat je neprekinute evolucije tijekom milijuna godina. Dvadeset je milijuna godina prošlo otkako su Korzika i Sardinija odvojene od Apenina, najvećeg talijanskog planinskog lanca. Tada su na tim otocima ostale životinje. Odsječene od ostalih vrsta, razvijale su se drukčije. Pojavile su se nove, jedinstvene inačice. Korzički jelen podvrsta je običnog jelena. Ljudi su ih gotovo potpuno istrijebili. Početkom 70-ih na Korzici nije ostao ni jedan. Nekoliko jedinki još je živjelo na susjednoj Sardiniji. Jedno krdo vraćeno je na Korziku u sklopu razrađenog projekta. Korzičkim šumama sada slobodno šeće oko 250 životinja. Prilagodba je vidljiva kod mlađih životinja. Manje su i jače od svojih rođaka na kopnu, posebno prilagođene strmim otočnim liticama. No u ljetnim mjesecima više vole sjenovite šume. Riđa jarebica uživa u blizini krda. Otkrila je pješčanu čistinu na kojoj se može dotjerivati. Mjesta na kojima se korzički jeleni valjaju, savršene su pješčane kupke. Jeleni ne samo što rahle tlo, nego hraneći se, prorijeđuju vegetaciju, dajući drveću prostora za rast. Oni su pravi zaštitnici prirode. Većina jelena nosi oznake ili odašiljače i dalje su pod strogom prismotrom. Korzički jeleni najveći su sisavci na otoku. Uza sve drveće nema ni traga tipičnim europskim šumskim stanovnicima poput vjeverica i jazavaca. Ipak na Korzici, koja je velika kao petina Švicarske, dovoljno je prostora i vrlo malo ljudi živi u njezinu središtu. Mnoga su idilična planinska sela pusta, jer se mladi Korzikanci sele na obalu ili kopno. Bivša prijestolnica Korzike, Korte, jedini je veći grad u unutrašnjosti, sjedište otočnog sveučilišta i centra za zaštitu vrsta. Korte je i pogranični grad. Ovdje se planine počinju poravnavati, a teren preuzima sredozemno grmlje, borovica, dren, mirta i lavanda, makija. Na Korzici od ožujka do studenog cvate obilje biljaka. Korzičke pčele mogu birati između više od 100 različitih vrsta peluda, potom je njihov med tako poznat. Pčelari mogu ubirati proljetni, ljetni i jesenski med. Za razliku od rođaka s kopna, ove se pčele ne uzgajaju tako da budu krotke. Naprotiv, ratoborne su, otporne i zaštitnički se postavljaju prema košnicama. No, nemoćne su protiv jedne opasnosti. Grinja varoa. Unatoč izoliranosti otoka, dogodila se invazija grinja.
Grinjeva roa mogu u samo nekoliko sezona izbrisati cijele pčelinje kolonije. Medonosne pčele imaju i jednog starijeg neprijatelja. Odavde pčelarica može uočiti plijen na udaljenosti od 60 metara. Te su ptice otporne na ubode pčela. U gnjezdištu vlada užurbanost. Prometni zastoji prilično su česti. Bolje je privremeno zastati dok se put ne raščisti. Ptići čekaju na kraju tunela dubokog 1 metar. Jednosmjerna ulica. Oba roditelja neprestano love kako bi zadovoljili potrebe ptića. Katkad neuspješno. No konkretniji uspjesi mogu značiti bacanje ostataka. Zajednica pčelarica smještena je na okomitoj obali. Dostupno je samo onima s krilima. Ptica svejedno upozorava druge na promatrače s druge obale. Lisice se ni uz najbolju volju ne mogu uzverati na pješčanu obalu. Ovce su, naprotiv, dobri penjači. Ne zanimaju ih ptići, ali pod njihovim nogama mogli bi se urušiti prolazi s gnjezdima. Ovdje uz obalu civilizacija, nepoznata u planinama, vrši pritisak na prirodu. Ostavljajući koloniju iza sebe, rijeka se širi uoči susreta sa Sredozemnim morem. Tek se ovdje korzičke planine pretapaju u pješčana žala, koja opasavaju cijelu istočnu obalu. Na sjeveru i zapadu stanje je drukčije. Ondje su planine obala koja se oštro obrušava u more. Klima je ovdje sredozemna, čak i kad je zima još opipljiva, premda vremenski i tako daleka. Crvene lunje ovdje provode i ljeta i zime. Bez potrebe za dugom selidbom mogu rano početi s gnježđenjem. Ovi su se ptići izlegli početkom travnja. Otac im je već trebao stići s novom isporukom hrane. Za njega nema odmora. Klizi zrakom, pogledom tražeći plijen. Ove sive vrane žele nešto zaštititi. Paze na mrtvog zeca i žele ga sačuvati od uljeza. Ne želi ga dijeliti ni jedna s drugom. Eto prilike za mužjaka lunje.
Cijeli zec za njegove ptiće bio bi prava gozba, ali nije to lako. Ženka iz gnjezda javlja da je čula pozive svojeg partnera. Leti mu u pomoć. Sad ih je dvoje protiv mnogih. Lunje su jak protivnik s rasponom krila od metar i pol i snažnim kandžama. Gotovo. Lunje dobivaju većinu zeca. Vrane se moraju zadovoljiti s nekoliko zalogaja. Ptići pak uživaju u pravom banketu. Obala Korzike duga je više od 1000 km. Makija pokriva trećinu otoka, poput gustog zelenog saga. Da se ne bi osušile na sredozemnom suncu, mnoge biljke luče eterična ulja. Napoleon je tvrdio da može prepoznati svoj rodni otok već po jakom mirisu makije. Dostupnost nektara tijekom cijele godine održava mnoge kukce na životu, poput endemskog korzičkog lastina repa. Idealno lovište za crnu udovicu, jedinu otrovnu životinju na otoku. Na nekim mjestima litice prekrivene makijom razdvoje se i propuštaju slatku vodu iz planinskih vrela. U dolini rijeke Fango jedno je od najljepših ušća na Korzici. Ovdje Talinas Montecinta utječe u more. Slatka i slana voda susreću se bez gotovo imalo plime i oseke. Ovdje je raj za ribe, kukce, vodozemce i gmazove. U tihim pritocima kriju se plahe životinje. Barska kornjača mora živjeti uz obalu gdje je voda topla, a tlo blatno. Modre voden djevice hvataju se u obruč za parenje. Vrškom zatka ženka prikuplja sjeme modrog mužjaka. Jajašca se ne oplođuju sve dok ih ženka ne izbaci na biljno tkivo. Dotad bi se mogla pariti i s drugima. Zato je mužjak drži u čvrstom stisku. Kad su jaja položena i više nema opasnosti od suparnika, mužjak je pušta. Svake večeri zračni akrobati okupljaju se nad vodom. Bijele čiope sliječu samo radi leženja jaja. Sve ostalo čine u letu. Jedu, piju, spavaju i pare se. Nedaleko od delte Fanga u zaljevu Porto,
Moćne crvene stijene visoke su do 400 metara. Erozija i nepogode urezale su čudesne šupljine u smjesu granita i skrutnute lave. Iza njih poluotok La Scandola strši u ocean. Ovo mjesto svjetske baštine nastalo je prije 250 milijuna godina od kratera koji su se urušili tijekom erupcija vulkana. I na kopnu i na moru, najstariji rezervat prirode u Francuskoj, prepun je života. Prugasti dupini česti su posjetitelji ove obale. Mogu zaroniti i do 700 metara. No, postoji svijet rijetkih vrsta samo nekoliko metara ispod površine. Zapadna obala Korzike jedno je od posljednjih utočišta crvenog koralja. Ovdje se mnoge vrste još oporavljaju od desetljeća onečišćenja i lova. Strmi krajolik La Scandole prostire se još daleko ispod površine mora. Malobrojne kirnje, jastozi i mnoge druge ugrožene vrste nalaze zaštitu u strminama i provalijama rezervata. Prave čari ove zapadne obale razotkrivaju se kad sunce zađe u more. Možda su zbog tog pogleda Grci otok nazvali Kaliste, najljepši od svih. Dok se na zapadu stijene žare crveno, najjužnija točka Korzike blista gotovo čistom bjelinom. Prolaz Bonifacio obrubljen je vapnenačkim pješčenjakom. Riječ je o 12 km širokom razmaku između Korzike i Sardinije. Grad Bonifacio sami po sebi atrakcija. Vilot smještena je na rtu dugom 900 metara, na visini od 70 metara. Mnogo je puta Bonifacio zbog svojeg položaja bio poprište sukoba, a neprohodna makija bila je njegov ključni saveznik. Gusto bodljikavo grmlje pružalo je zaštitu od napadača i razbojnika i skrovište za pripadnike pokreta otpora. Danas štiti čančaru. Ženka je satima kopala jamu da položi jaja. Sada svako postavlja na svoje mjesto. Radit će to od 2 do 3 puta godišnje. Zatrpava jamu upravo kako to kornjače čine. Samo malo brže nego inače. Grijanje jaja prepustit će suncu. Ljeti ga je i više nego dovoljno.
Čak i kad temperatura prijeđe 40 stupnjeva i kad nema kiše, makija ostaje bujna. No posljedice suše vidljive su na strmim južnim vrhovima u pozadini Bonifača. Zadnji ostaci taline skupljaju se u planinskim jezercima. Tijekom posljednjeg ledenog doba izdubljena su velika korita te je nastao jedan od najimpozantnijih otočnih krajolika, visoravan Košone. Početkom ljeta ova velika močvarna zaravan upija vodu nastalu topljenjem. Njezino bujno zelenilo na visini većoj od 1000 metara privlači neočekivane posjetitelje. Svinje. Svinje su rijetka pojava na Korzici, posebno na cestama i uz njih. Ali da slobodno tumaraju planinama? Ova vrsta uzgojena je ovdje kako bi živjela slobodno na velikim visinama. Čini se da su neosjetljive na vrućinu i hladnoću. Pastir svako ljeto ovamo dovodi svinje i pušta ih da slobodno šeću i traže različite trave, korijenje i raslinje. Katkad i sam donese krmivo i provjeri je li sve u redu. Utire stazu u kojem će se kretati. Vodi ih oko jezera. Osim ako pronađu prečicu. One mlađe moraju još mnogo toga naučiti. Ovo savršeno stanište jamči vodu i svježe zelenilo čak i tijekom ljetnih vrućina, zahvaljujući jedinstvenim geološkim uvjetima na otoku. Vrletni greben nedaleko od visoravni Košone pruža se od jugoistoka prema sjeverozapadu, dijeleći Korziku na dva dijela. Strme litice i doline pružaju se odavde do neravne zapadne obale. Planine su prohodne samo na nekoliko mjesta, s dalekosežnim posljedicama za muflone. Na južnim planinama žive i divlje ovce, ali genski se razlikuju od onih na sjeveru. Čak i izgledaju malo drukčije. Rogovi mužjaka više su razmaknuti.
Dugo se mislilo da su korzički mufloni evoluirali u dvije podvrste. Danas biolozi vjeruju da su mufloni doneseni iz različitih dijelova svijeta. Kako među njima nije bilo kontakta, dvije su populacije ostale kao zasebne podvrste. No, za sad je to samo teorija. I ovdje vam trebaju krila da savladate strme zapreke Korzike i dosegnete svaki kutak otoka. Rujan. Za korzičke jelene uskoro počinje najnapornije razdoblje godine. U sezoni parenja alfa mužjak s plavim oznakama na ušima mora se držati blizine ženki. Tjerati potencijalne suparnike i paziti da nijedna ženka ne odluta. Izlučevine iz žljezda na njegovu čelu šalju jasan signal. Ja ovdje vladam. U arenu ulazi suparnik. Snažan mužjak s crvenim oznakama na ušima privlači pozornost ostalih. S porukom za alfu. Želim tvoj teritorij. Ne dolazi u obzir. Crveno označeni dodatno izaziva. Obilježava teritorij. Alfa se mora očitovati. Ovdje jedva ima mjesta za borbu, pa su sukobi rijetki. No, ovaj je neizbježan. Alfa odnosi pobjedu. Kraj je rujna. Mjesecima nije pala ni kap kiše. Makija je suha kao barut. Veliki bodljikavi paličnjak i usahla trava savršeni su partneri. Tirenskoj gušterici paličnjak bi onako bio premalen zalogaj. Prava opasnost vreba iz drugog smjera. Eterična ulja makije mogu štititi od gubitka vlage, ali su i vrlo zapaljiva. Jedan nalet vjetra dovoljan je da planu cijela područja. Nekim biljkama vatra treba za širenje sjemena. Ali požar može biti koban za ljude i životinje. Svake godine više od 200 takvih požara ostavlja za sobom pustoš.
kamo vatra ne dopre, budi se novi život. Mala čančara upravo je izašla iz jajeta. Razbila je ljusku jajnim zubom. Nakon što posluži svrsi, zub će otpasti za samo nekoliko sati. Nakon izlijeganja oklop je vrlo mek, a njegov vlasnik zato poželjan zalogaj za ptice, grabljivice i vrane. Dok se oklop ne stvrdne, mora se skrivati. Ali kamo god želi dospjeti, potrajat će. Dugoročna joj budućnost nije svjetla. Gubitak staništa i krijumčarenje doveli su ovu podvrstu na rub opstanka. Listopad donosi nove boje u bjelogorične šume na istoku. U gorju u unutrašnjosti kesteni su se nekoć nazivali krušnim stablima, jer su uzdržavali cijele obitelji. U 16. stoljeću dženovski vladari zapovjedili su da svaka obitelj kao vrstu poreza posadi 5 stabala godišnje. Kesten je bio savršen za blage padine, što je dovelo do razvoja cijelih plantaža, kastanjića. Danas rijetko koga zanimaju kesteni. Osim svinja. Vratile su se s visoke zaravni. Sad kad je nastupila jesen, njihova će se prehrana sastojati od jedva ičega osim kestenja. Malo je hranjivih plodova ispalo iz bodljikavih omotača. Ali većina padne s drveta neoštećena, što je razlog propasti mnogih korzičkih svinjogojilišta. Europske domaće svinje ne mogu otvoriti omotače kestena. Samo se korzičke svinje uspijevaju toviti preko zime. Prednjim papcima razdvoje omotača, zatim ga skinu. Svježa ljetna trava oko planinskih jezera, kesteni bogati mašću, svinje dobro iskorištavaju sezonski krajolik na korzici. Alpska visoravan na kojoj su uživale još prije nekoliko tjedana, sad pokazuje posljedice mjeseci bez kiše. Nekadašnje močvarne livade sad su presušile. Talina je u srpnju tekla u bujicama. Sada, u listopadu, ostali su potočići. A tad, napokon, studeni.
Nakon 7 mjeseci bez jedne kapi kiše, vjetar, planine i pad temperature donose spas. Iz godine u godinu suša na Korzici traje sve dulje. Na obali makija čuva vlagu, ali u šumi se biljke suše i venu. Kiša je stigla gotovo prekasno. Pjegavi daždevnjak prebrodio je sušu u prizemnom raslinju. Sad treba hitno obnoviti zalihe masti. Srećom, kiša mami njegov omiljeni plijen iz šumskog tla. Klimatske promjene sa sve duljim sušnim razdobljima uskoro bi mogle značiti kraj za ovu jedinstvenu životinju. Dok na manjim visinama pada kiša, na području Monte Cinta sipi prvi snijeg. S neočekivanim posljedicama. Za muflone, ovdje, na sjeveru, pad temperature u studenom znači početak sezone parenja. Okupljaju se u velikom broju na strmim stranama doline rijeke Tartagin i čudno se ponašaju. Ovnovi se masovno sučeljavaju, tako što stručnjaci za korzičke muflone nisu nikad vidjeli. Čini se da je ovu agresiju pokrenuo nagli pad temperature. Nije mudro dopustiti da pozornost popusti. Dok se drugi bore, jedan je mužjak pametniji. Nježno tjera malu skupinu ženki dalje od poprišta. U ožujku će novi naraštaj muflona opet osvojiti otok. Otok pun iznenađenja. S jedinstvenim životinjama. Na velikim planinskim lancima. Korzika, malo poznata divljina, između snijega i pjeska. Odabrala Mira Vočinkić, spikerica Gordana Kovačić. Preveo Marko Kovačić, lektorirala Katarina Krolo, tonski obradio Robert Stanić, pripremila Branimira Borčić-Nemec, obrada Hrvatska radiotelevizija.